Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zar se o temi liječenja sihira, magije, uroka ne govori dovoljno pa i previše? Zar nije zadnjih 20 godina o ovoj tematici na našem jeziku objavljeno desetine knjiga, da ne govorimo o mnoštvu tekstova i postova na društvenim mrežama od strane osoba koje sebe nazivaju stručnjacima? Zar se nije zadnjih godina na našoj sceni pojavilo stotinjak ispravnih učača šerijatske ruke, gdje se vode diskusije o ispravnosti i neispravnosti, pa nekad prvi ustvrde za drugoga da nije ispravan, pa onda drugi za prvoga ili prve da oni nisu ispravni i tako dalje i tako dalje. Sve kazano zbunjuje naš svijet i sve rečeno jeste razlog da se o temi sihira, džina i zbilja ispravnog liječenja progovori sa naučne i stručne strane, kako bi se uz Allahovu dželešanovu pomoć pokušala smanjiti zbunjenost te bolesnima dale smjernice prevencije, zaštite i adekvatnog liječenja. Kod islamskih učenjaka postojanje sihira i njihov utjecaj na ljudsku psihu, zdravlje i međuljudske odnose jeste činjenica potvrđena Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, postoje i pojedinci među učenim ljudima koji tvrde da sihiri na način kako je to rašireno i kako se razumijeva u masama ne postoji, nego je sve to ljudsko ili šejtansko djelovanje na psihu, neka vrsta obmane, slabost mentalne snage kod nekih ljudi što omogućava manipulaciju i prevaru. Ti pojedinci koji pojam sihira vide i tumače drugačije imaju svoje odgovore i svoja tumačenja kuranskih ajeta i hadisa koji spominju sihire. Mi naravno nećemo ulaziti u detalje i analizu, ali u oba slučaja rezultat je isti, a to je neosporno i evidentno postojanje mentalnih problema uzrokovanih djelovanjem duhovnog, nevidljivog, šejtansko-džinskog svijeta i potreba liječenja istih. Kako se liječiti kod ovakvih problema, kako pristupiti liječenju, to je ono što nas ovdje najviše zanima. Prvi korak jeste obraćanje na pravu stručnu adresu. Ovdje se nipošto ne smije desiti da oboljela osoba zanemari obraćanje psiholozima i psihijatrima u situacijama kada je to potrebno, uz napomenu kako treba voditi računa da osoba sa napadima iz duhovnog svijeta koja se može izliječiti Kur'anom, ne do Bog ne ostane zarobljena na psihijatrijskim klinikama uz tiho umrtvljivanje medikamentima. Kako dakle ne pogriješiti adresu kada tražimo lijek za sihirsko-džinske probleme? Prva osobina duševnog ljekara mora biti iskrenost i bogobojaznost. Zašto? Zato što je lijek od uzvišenog Allaha dželešanuhu, pa kako da ga propiše i ponudi osoba koja se iskreno Allaha ne boji. Naravno da se ne smije ulaziti u ljudske nijete, ali kad imamo određene pokazatelje kod tih nazovi ljekara, onda zaobiđimo takve osobe. Kakvi to pokazatelji mogu biti? Na primjer, korištenje zabranjenih radnji pri liječenju poput osamljivanja sa ženama, da muškarac radi hidžamu ženama, žestoko batinanje bolesne osobe i sl. Zatim, pretjerana hvala sebe, isticanje svojih rezultata, niko nije kao ja, sve rješavam, samo sam ja ispravan, pogledajte šta sam ja to sve riješio, kakve sve slučajeve itd. itd. Zatim, prenaglašene kritike i ponižavanje drugih koji se bave liječenjem, jer je ta pretjerana, prenaglašena kritika drugih u stvari usmjerena ka veličanju samoga sebe. Druga osobina koju moramo vidjeti, koju moramo pronaći kod duševnog, duhovnog ljekara jeste znanje, istinsko znanje, pa da kažemo tako i neka škola, diploma. Nije to naravno, mi znamo da diploma nije mjerilo znanja, ali obzirom na poplavu online učenjaka, muftija, stručnjaka, šejhova, daija i tako dalje, moramo uzeti u obzir i neko oficijelno školovanje, kako ne bi neko nakon par dana seminara ili predavanja preko noći sebi dao za pravo da javno istupa i donosi sudove o najosjetljivijim temama.
Čudno je da ljudi odu na liječenje kod osobe o kojoj ne znaju ništa, osim što je tamo neko kazao da mu je dotični pomogao. Treba vidjeti kako je tu školu završio, od koga je naučio to znanje, koliko vremena se bavi liječenjem i tako dalje. Treća važna osobina onoga ko bi trebao, ko može, ko ima pravo da se bavi duhovnim, duševnim liječenjem, jeste iskustvo. Kako da se neko bavi ovako opasnom, ozbiljnom, zahtjevnom vrstom aktivnosti kao što je to duševno liječenje, a jučer je ušao u ovu oblast. Pored visokog stepena znanja, duševni ljekar se ne postaje bez dugogodišnjeg iskustva i bez praćenja od strane učenih, stručnih osoba koje će ga povremeno pratiti, savjetovati, dati mu neke potrebne smjernice, savjete i tako dalje. Naravno, postoji još osobina i svojstava osoba koje žele biti duhovni i duševni ljekari, ali su ovo što smo kazali osnove i temelji koje treba tražiti kod tih osoba koje sebe nazivaju učačima ili ljekarima. U protivnom, bolje ih je zaobići.